Film je premijerno prikazan u Vukovaru, zatim u Zagrebu, Splitu, a u sklopu obilježavanja Dana dubrovačkih branitelja 91. projekcija bila je upravo u našem gradu. 3069 zapravo je službena brojka branitelja koji su počinili samoubojstvo prije 2 godine kada je započelo snimanje. Nažalost, brojka je danas znatno veća. U ovome času se radi o brojci 3247, što je zaista veliki broj, žalostan broj, ali eto, to je realnost s kojom živimo i koju bi trebalo napraviti sve da se taj broj smanji, odnosno da stane. Tijekom snimanja Sedlar je razgovarao s više od 60 osoba, no mnogi su odustali jer nisu imali snage javno govoriti o ovoj bolnoj temi. Jer, nažalost, još uvijek je kod nas stid imati nekog obitelji koji sam ubojica, znate. To je ono što je, eto, takva situacija. Tako da ovih 8 sudbina mislim da dovoljno govore o tom ogromnom problemu s kojim se suočava hrvatsko društvo danas i s kojim će se vjerojatno suočavati, iako bismo rado da ovaj film barem neke zaustavi da ne naprave suicid. Film je snažan utisak ostavio i na dubrovačkog gradonačelnika. Moramo biti svjesni i žrtve koje su hrvatski branitelji podnijeli. Neki od njih su poginuli, brojni su, hvala Bogu, preživjeli, ali činjenicu da i oni koji su preživjeli, na njih je to ostavilo trajan trag. Dakle, tolika razina stresa, tolika razina i činjenice da vam najbliži prijatelji stradavaju i činjenice da ste u konstantnom strahu, a da morate se boriti za veći cilj, a veći cilj je bila slobodna i neovisna domovina Hrvatska, su ostavile traga. I zato je potrebno upravo ovakvim filmovima podizati svijest u društvu o činjenici kako i nakon Domovinskog rata posljedice na braniteljima ostaju trajne. Sinoć je dodijeljena i plaketa 50.000 gledatelju ovog dokumentarnog filma, čija je tema jedan od razloga postojanja festivala domoljubnog filma u Hrvatskoj. Autor festivala naglasio je kako je poljuljana vjera u branitelje. Hrvatski branitelji su stavljeni na marginu i mi pokušavamo barem na jedan način preko festivala vratiti taj nekakav sjaj, što bi se klo u oku. Da bi kao društvo trebali pokazati veći senzibilitet prema braniteljima, uopće nije upitno. Stoga je i poruka ovog snažnog filma: ne dižite ruku na sebe, živite, jer iako je put težak, na njemu niste sami. Ima nade, imate obitelji, imamo svoju...